U gostima smo u Pribislavcu kraj Čakovca, gdje nas očekuje sedmeročlana obitelj Borković. Saznaćemo kako su se Delfina i Saša nakon godina lutanja susreli sa živim Bogom i kako ih je taj susret promijenio. U gastrodijelu pripremit će puretinu s umakom od gljiva i kolač od maka. Blagoslovljen tek, u srijedu u 21 sat i 5 minuta na Laudato televiziji.